U nastavku dnevnika razgovaramo sa Ivanom Arapović, članicom organizacionog odbora Bosansko-Hercegovačke povorke ponosa. Dobar dan. Dobar dan. Hvala što ste odvojili vrijeme i što ste došli u naš studij. Hvala na pozivu. Evo, 22. juna očekuje nas peta povorka ponosa u Sarajevu. Tema i kampanja ove godine fokusirani su na borbu protiv nasilja. Šta nam možete reći o tome? Nekako ovom kampanjom i temom željeli smo približiti društvu nasilje koje svakodnevno doživljavamo kao pripadnici i pripadnice LGBT zajednice. Neko bilo nam je važno da prvo osvijestimo šta je to nasilje, jer prepoznajemo da ljudi živimo u društvu koje je normaliziralo nasilje, tako da nekako sve vrste nasilja nisu toliko ni prepoznatljive. Tako da jedan dio kampanje bio usmjeren na te informativne videomaterijale kojima smo željeli prikazati i društvu i zajednici što sve spada u nasilje. Jer samo kada osvijestimo nasilje, kreiramo prostor za djelovanje. Da li možete uspjeti išta? Da li osjetite nekog pomaka da ste dijelom uspjeli da se odbranite od nasilja, da uspijete u tim svojim naumima? Pa evo, nažalost, imali smo priliku vidjeti nakon otvaranja izložbe u Goethe institutu čin vandalizma i pokušaj zastrašivanja nas kao članice i članova odbora i cijele zajednice, šaranjem plakata, odnosno billboarda naše kampanje, tako da nekako to nasilje i dalje traje. Ono se nekako lako iz online sfere prenosi u javne prostore. Na koji način možemo prevazići predrasude koje ljudi imaju? Pa nekako najviše savezništvom, upoznavanjem i savezništvom. Savezništvo nam je bitno kao i svim marginaliziranim skupinama, ne možemo sami. U borbi protiv bilo čega, pa evo u borbi protiv nasilja. Tako je. U kampanju ovaj put su direktno uključeni članovi zajednice. Zašto? Jesu, i to nam je veliki iskorak, rekla bih na više razina. Vrlo važno je reći istaknuti hrabrost članova i članica zajednice koji su izašli i nakon doživljenog nasilja javno razgovarati o tome. A s druge strane, vrlo važna je i vidljivost samih LGBT osoba u javnom prostoru za sve one druge osobe koje još nisu autovane, koje žive u nasilju, diskriminaciji, u strahu, nekako da mogu pogledati te ljude i reći aha, pa da, može i meni biti ovako, sa mnom je sve u redu, jer najčešće poruke koje se dobivaju su te da s nama nešto nije okej. Dakle, peta BH povorka ponosa je 22. juna. Da li je sve spremno? Sve je spremno. Evo, neke sitnice su još ostale pri kraju. Uglavnom je sve spremno. Objavljena je i ruta povorke. Negdje je okupljanje od 4 do 6 kod Bine, kod Historijskog muzeja. U 6 krećemo sa prosvjednom šetnjom i negdje ona završava u 7 sati na trgu Susan Sontag. Vjerujem da će sve proći u odličnoj atmosferi. Hvala što ste odvojili svoje vrijeme još jednom. Hvala vam.